o radu glavnog državnog odvjetnika. Spomenuo sam jedan slučaj koji je onako bio drastičan, a takvi su svi oni slučajevi koji su neistraženi. Naime, radi se o prominskim žrtvama, gdje je u prvom dijelu 93. godine, siječnju, veljaču i ožujku, ubijeno 16 civila na kućnom pragu. Ubojstva su bila zaista svirepa, tu su bila vješanja, bacanje u bunare. Taj zločin je istražila takozvana SAO Krajina. Postoji dokumentacija, postoje slike, evidencija, sve je to zapljenjeno nakon oslobađanja Knina i Oluje. Znaju se počinitelji, imena i prezimena. Svi su oni u Republici Srbiji. Očekivali smo minimum kada predsjednik jedne države od kojih imamo potraživanja o nestalima, o ubijenima, o zločincima koji se tamo skrivaju, da se dio te dokumentacije, dio tih ljudi napokon procesuira. Mi od toga već godinama nemamo ništa. Mi od Srbije nismo dobili nikakve popise. Mi ne znamo i dalje gdje su naši nestali. Minimum političke discipline, rekao bih na taj način, bi bilo kada dolazi predsjednik takve države od koje imamo tolika potraživanja, tolike bolne rane, da nam dostave dio tih dokumentacije i izruče ljude koje smo neke i procesuirali, a koji su u odsutnosti sakriveni u režimu Aleksandra Vučića. Hvala.